Dobrodošli u veliki svijet čuda. Danas vas vodimo u najtamnije dubine oceana, mjesta gdje ljudska noga rijetko kroči, a svjetlost gotovo nikada ne dopire. More krije više tajni nego što možete zamisliti, a neka bića iz tih dubina toliko su neobična da izgledaju kao da ne pripadaju našem svijetu. Od prozirnih riba s očima koje gledaju kroz vlastitu lubanju, do mističnih hobotnica koje izgledaju poput likova iz crtića, upoznat ćemo vas s 10 najmisterioznijih morskih bića koja stvarno postoje. Ostanite s nama do kraja videa i napišite u komentar koje od ovih bića vam je bilo najčudnije ili najjezivije. A ako volite istraživati svijet prirode i misterije koje skriva, ne zaboravite se pretplatiti na kanal i uključiti zvonce, jer vas ovdje svaki dan čeka novo putovanje kroz čuda našeg planeta. 10. mjesto. Aksolotl, čudesni morski zmaj. Aksolotl je jedno od najneobičnijih bića na svijetu. Iako ga često nazivaju morskim zmajem, on zapravo nije riba, već vodozemac podrijetlom iz Meksika. Njegovo ime dolazi iz jezika Azteka i povezuje se s bogom Ksolotlom, a sam izgled ovog stvorenja više podsjeća na nešto iz bajke nego iz stvarnog svijeta. Najprepoznatljivija obilježja su mu perjaste škrge koje strše sa strane glave, a zbog svojih uvijek nasmijanih usta dobio je nadimak najsretnije čudovište. Može biti ružičast, bijel, crn ili točkast, a ljudima je fascinantan upravo zbog tog neobičnog izgleda. Ipak, najveća tajna aksolotla nije u njegovoj ljepoti, nego u njegovim sposobnostima. On se može regenerirati na način koji zbunjuje znanstvenike diljem svijeta. Izgubljeni ud, pa čak i dijelovi srca ili mozga, ponovno izrastu potpuno funkcionalni. Ova sposobnost daje mu posebno mjesto u istraživanjima, jer znanost vjeruje da bi jednog dana upravo aksolotl mogao otkriti rješenja za liječenje teških ozljeda kod ljudi. Još jedna posebnost jest da se nikada u potpunosti ne razvije. Za razliku od drugih vodozemaca koji prolaze metamorfozu, aksolotl zauvijek ostaje u mladalačkom obliku, zadržavajući škrge i život u vodi. Taj fenomen naziva se neotenija i čini ga jednim od rijetkih stvorenja koje zauvijek ostaje vječni tinejđer prirode. Nažalost, u divljini je gotovo nestao. Nekada je nastanjivao jezera u okolici Mexico Citya, ali zbog zagađenja i urbanizacije danas je kritično ugrožen. Najviše ih se može vidjeti u akvarijima i laboratorijima, gdje se proučavaju i uzgajaju. Aksolotl je savršen primjer koliko priroda može biti čudesna i koliko još tajni skriva. Njegov osmijeh skriva nevjerojatnu snagu regeneracije, a njegova priča podsjeća nas da ponekad najčudesnija stvorenja nisu izmišljena u legendama, već stvarno postoje. 9. mjesto. Blobfish, najružnija riba na svijetu. Ako postoji biće koje je postalo simbol neobičnog i neprivlačnog izgleda u životinjskom svijetu, onda je to svakako blobfish. Ova riba, poznata i kao gelasta riba, često se proglašava najružnijom životinjom na svijetu. No iza njenog čudnog izgleda krije se fascinantna priča o prilagodbi životu u ekstremnim uvjetima. Blobfish živi u dubinama oceana, na više od 600 do 1200 metara ispod površine, uglavnom u vodama oko Australije i Tasmanije. U tim dubinama pritisak vode je ogroman, 100 puta veći nego na površini. Većina životinja na takvim dubinama ima čvrsta tijela i snažnu muskulaturu kako bi izdržala pritisak. Blobfish, međutim, ide potpuno suprotnim putem. Njegovo tijelo gotovo uopće nema mišiće, niti koštanu strukturu kakvu imaju druge ribe. Umjesto toga sastoji se od želatinozne mase, koja je manje gusta od vode. Upravo to mu omogućava da pluta tik iznad morskog dna bez utroška energije. Zbog tog posebnog sastava tijela, blobfish u svom prirodnom okruženju izgleda sasvim drukčije nego na fotografijama koje ljudi najčešće viđaju. Kada se izvuče na površinu zbog nagle promjene tlaka, njegovo tijelo doslovno kolabira i pretvara se u beživotnu, obješenu masu koja podsjeća na rastopljeni žele s licem.
Upravo je ta slika zaslužna za titulu najružnije životinje. Međutim, u dubinama oceana, blobfish zapravo izgleda poput obične ribe, samo mekše građe. Što se tiče načina života, blobfish je prilično pasivna životinja. Budući da nema razvijene mišiće, on ne lovi aktivno, već jednostavno lebdi iznad morskog dna i čeka da mu hrana doslovno dopluta u usta. Njegova prehrana uglavnom se sastoji od sitnih rakova, školjkaša i sličnih morskih organizama. Može se reći da blobfish živi po principu minimalnog truda, koristi prednost svoje građe da preživi u okruženju gdje bi većina drugih životinja imala problema. Zbog svoje neobičnosti, blobfish je postao pravi internetski fenomen. Njegove fotografije obišle su svijet, a ljudi ga često koriste kao simbol ružnoće ili bizarnosti prirode. Ipak, upravo zbog takvog pogrešnog shvaćanja, rijetko se priča o njegovoj važnosti. On je primjer kako priroda stvara nevjerojatna rješenja kako bi omogućila život i u najtežim uvjetima. Dok druge životinje razvijaju snagu ili oštre zube, blobfish je pokazao da je ponekad dovoljno samo prilagoditi tijelo na način koji čovjeku izgleda neobično, ali savršeno funkcionira. Nažalost, blobfish nije siguran od prijetnji. Često strada kao neželjeni ulov u ribarskim mrežama, a zbog svog sporog načina života teško se prilagođava promjenama u okolišu. Iako ga ljudi gledaju kao čudaka iz dubina, njegova budućnost uvelike ovisi o tome kako će se čovjek odnositi prema oceanima. Blobfish je dokaz da ljepota u prirodi ne mora biti mjerena našim standardima. Ono što nama izgleda neugledno u njegovom svijetu je savršena prilagodba i način preživljavanja. Njegova priča nas podsjeća da ocean krije ne samo veličanstvena, nego i pomalo groteskna čuda koja su jednako važna u složenoj mreži života. 8. mjesto. Divovska lignja. Živi mit iz morskih dubina. Divovska lignja je jedno od najtajanstvenijih bića koje je čovjek ikada pokušao proučiti. Ona pripada skupini glavonožaca, bliskih srodnika hobotnica i manjih lignji, ali za razliku od njih može narasti do nevjerojatnih veličina. Zabilježeni primjerci dosezali su i do 13 metara dužine, a postoje legende o još većima. Upravo zbog toga, kroz stoljeća je inspirirala mitove i priče o morskim čudovištima, od norveških legendi o krakenu do mornarskih bajki o čudovištima koja potapaju brodove. Zanimljivo je da divovska lignja stoljećima uopće nije bila znanstveno potvrđena. Mornari bi povremeno svjedočili o čudnim, ogromnim pipcima izbačenim na obalu ili bi govorili o nečemu što su vidjeli u dubinama, ali znanstvena zajednica smatrala je da su to samo pretjerivanja i priče za zastrašivanje. Tek u 19. stoljeću pronađeni su prvi pouzdani ostaci ovih bića, a prva fotografija živog primjerka nastala je tek 2004. godine u dubinama blizu Japana. To dovoljno govori o tome koliko su nedostižna i koliko malo znamo o njihovom načinu života. Divovska lignja nastanjuje tamne dubine oceana, najčešće na 300 do 1000 metara ispod površine, gdje vlada vječni mrak. Tamo se hrani ribama i drugim morskim životinjama, a najčešće koristi svoje dugačke lovke prekrivene kukicama i zubastim hvataljkama. Njezina usta kriju snažan kljun sličan kljunu papige, sposoban usitniti meso i kosture plijena. Ta kombinacija dužine, snage i neobičnog izgleda čini je jednim od najmisterioznijih predatora oceana. Još jedan fascinantan detalj su njezine oči, najveće u životinjskom svijetu. Mogu doseći promjer veći od 30 cm, što je veličina lopte za odbojku. Takve oči omogućuju joj da u potpunom mraku uoči i najmanji pokret ili odsjaj svjetlosti. U svijetu gdje vlada tama, divovska lignja ima savršeno razvijen osjet vida, što joj daje ogromnu prednost. Unatoč svojoj zlokobnoj reputaciji, divovska lignja je i dalje gotovo nepoznanica znanosti. Ne znamo koliko točno živi, koliko brzo raste, niti kako se razmnožava.
Većina onoga što znamo potječe iz ostataka pronađenih u želucima kitova u lješura, njihovih prirodnih neprijatelja. Te goleme morske životinje spuštaju se u dubine i vode epske bitke s divovskim lignjama, a ožiljci od njihovih pipaka često ostaju na koži kitova kao dokaz tih podvodnih sukoba. Upravo zbog svoje nedostupnosti i rijetkih susreta, divovska lignja ostaje jedan od simbola misterija oceana. Ona pokazuje da u morskim dubinama i dalje postoje bića koja čovjek gotovo da nikada nije vidio u njihovom prirodnom okruženju. Iako danas znamo da ne potapa brodove, sama činjenica da takva stvorenja postoje potvrđuje da more može skrivati čudovišta koja su jednako fascinantna i stvarna kao i ona iz legende. Divovska lignja nas podsjeća da ocean nije samo prostranstvo vode, nego i beskrajni svijet tajni koje čekaju da budu otkrivene. Možda jednog dana uspijemo bolje razumjeti ovo stvorenje, ali do tada će ostati simbol nepoznatog i dokaz da su neke bajke zapravo imale temelje u stvarnosti. 7. mjesto. Riba slična bačvi, barreleye fish, stvorenje s prozirnom glavom. Ako postoji životinja koja izgleda kao da je napravljena u laboratoriju znanstvene fantastike, onda je to riba slična bačvi, poznata i kao barreleye fish. Ova neobična riba živi u tamnim dubinama Tihog oceana, na 600 do 800 metara ispod površine, i jedno je od najbizarnijih stvorenja koja su ikada otkrivena. Njezino najneobičnije obilježje je prozirna glava. Da, doslovno možete vidjeti unutrašnjost njezine lubanje, oči, krvne žile i unutarnje organe. Jasno su vidljivi kroz želatinoznu kupolu koja joj pokriva glavu. Na prvi pogled djeluje kao da ima sitne, crne oči iznad usta, ali to zapravo nisu oči, već su to posebne nosnice. Prave oči nalaze se unutar te prozirne kupole i izgledaju poput zelenih cijevi koje strše prema gore. Zbog takve građe riba ima nevjerojatnu sposobnost. Može rotirati svoje oči unutar lubanje. Najčešće ih drži usmjerene prema gore, kako bi mogla pratiti siluete plijena iznad sebe, ali kada želi jesti, jednostavno okrene oči prema naprijed i precizno zahvati hranu. To je jedinstven način lova, koji joj omogućava da preživi u svijetu bez svjetlosti. Barreleye fish hrani se sitnim ribama i planktonom, a znanstvenici pretpostavljaju da često krade hranu iz lovki velikih meduza. Njezina prozirna glava zapravo ima i zaštitnu funkciju, djeluje poput štita koji ublažava ubode žarnica kada se približava meduzama kako bi uzela plijen. Prvi put je opisana još 1939. godine, ali desetljećima je bila potpuna enigma jer su pronađeni samo uginuli primjerci izvučeni iz mreža s oštećenim glavama. Tek 2009. godine znanstvenici su uspjeli snimiti živu ribu u njenom prirodnom staništu i tada je postalo jasno koliko je zapravo neobična. Snimke prozirne glave koja se sjaji u mraku i očiju koje se pomiču iznutra izazvale su senzaciju u znanstvenom svijetu. Barreleye fish je savršen primjer koliko su dubine oceana još uvijek neistražene. Malo je poznato o njezinom ponašanju, načinu razmnožavanja ili životnom vijeku. Činjenica da uopće postoji životinja s prozirnom glavom i pokretnim očima pokazuje da priroda ima rješenja koja čovjek teško može i zamisliti. Ona ne izaziva strah kao divovska lignja ili gadljivost poput blobfiša, ali njezin izgled izaziva čuđenje i fascinaciju. Kao da gledate biće s druge planete, a ne ribu koja stvarno pliva u našem oceanu. Upravo zato zaslužuje mjesto na ovoj listi, kao jedno od najmisterioznijih i najneobičnijih bića na zemlji. 6. mjesto. Dumbo hobotnica, nježni duh dubokog mora, u svijetu morskih dubina, gdje većina bića izgleda jezivo i zastrašujuće, Dumbo hobotnica predstavlja pravo iznenađenje. Umjesto da podsjeća na čudovište, ovo stvorenje izgleda poput lika iz crtića. Svoje ime dobila je po slavnom Disneyevom sloniću Dumbu, jer na glavi ima dvije peraje nalik ušima koje koristi za plivanje.
Dumbo hobotnice obitavaju na dubinama između 3000 i 4000 metara, pa sve do gotovo 7000 metara. To znači da žive u zonama gdje nema svjetlosti, gdje pritisak vode lomi čelik, a temperatura jedva prelazi nekoliko stupnjeva iznad nule. Upravo zato ih je vrlo teško istraživati. Rijetko su snimljene u svom prirodnom staništu, a svaka nova snimka izaziva veliko oduševljenje među znanstvenicima. Za razliku od većine hobotnica koje koriste krakove za puzanje ili brzo kretanje pomoću mlaza vode, Dumbo hobotnica pliva nježno i polako mašući svojim ušima. To joj daje gotovo vilinski izgled, kao da lebdi kroz tamu oceana. Promjer tijela joj varira, pa mogu biti duge svega 20 centimetara, ali i više od 1 metra. Tijelo im je želatinozno, prozirno ili blago obojeno u ružičaste, narančaste ili smeđe tonove. Njihov način života također je neobičan. Hrane se isključivo plijenom koji pronađu na morskom dnu, crvićima, pužićima i malim rakovima. Umjesto da plijen hvataju lovkama, oni ga jednostavno prekrivaju cijelim tijelom i gutaju, što ih razlikuje od drugih hobotnica koje koriste sofisticirane metode lova. Još jedna zanimljivost vezana za Dumbo hobotnice jest njihov način razmnožavanja. Za razliku od većine glavonožaca koji polažu jaja u određenom razdoblju, Dumbo hobotnice to rade tijekom cijele godine. Ženka u sebi nosi jaja u različitim fazama razvoja i postupno ih polaže, što osigurava veću šansu da barem dio potomstva preživi u surovim uvjetima dubokog mora. Ova stvorenja nisu opasna za čovjeka. Njihova nježna pojava i miran način života čine ih gotovo simpatičnim stanovnicima oceana. No upravo ta kontrastnost, činjenica da takvo slatko biće postoji na mjestu koje ljudi smatraju jednim od najneprijateljskijih okruženja na zemlji, daje im posebnu mističnost. Dumbo hobotnica je dokaz da more nije samo dom jezivih čudovišta, nego i prekrasnih, gotovo bajkovitih stvorenja. Ona pokazuje da priroda ne stvara samo da bi zastrašila, već i da bi očarala. Svaka nova snimka ove hobotnice podsjeća nas da ocean skriva još 1000 vrsta koje nikada nismo vidjeli, a koje bi mogle biti jednako neobične i prekrasne. 5. mjesto. Goblin morski pas. Živi fosil iz noćnih mora. Goblin morski pas jedno je od najjezivijih bića koja obitavaju u dubinama oceana. Zbog svog izgleda dobio je nadimak živi fosil i čudovište iz noćnih mora. Za razliku od poznatih vrsta morskih pasa koje su ljudi često viđali i proučavali, Goblin shark ostaje rijetkost. Toliko rijetkost da su znanstvenici kroz povijest zabilježili tek nekoliko desetaka ulovljenih primjeraka. Najprepoznatljivija karakteristika ove vrste je njezina duga, ravna njuška i zastrašujuća čeljust. Goblin morski pas ima vilicu koja se može munjevito izbaciti naprijed, gotovo poput mehanizma, kako bi zgrabio plijen. Kada se čeljust otvori, otkriva redove tankih, oštrih zuba nalik iglama, zbog kojih izgleda kao čudovište iz filmova strave. Taj način lova omogućava mu da zaskoči brze ribe i lignje u mraku dubina, gdje je vidljivost gotovo nikakva. Ova vrsta morskog psa živi uglavnom na dubinama od 300 do 1300 metara, premda se povremeno može naći i dublje. Zabilježeni su slučajevi ulova u Japanu, Meksiku i Portugalu, što pokazuje da je rasprostranjen u različitim dijelovima svijeta, ali i dalje iznimno rijedak. Zbog toga se o njegovom ponašanju zna vrlo malo. Izgled goblin morskog psa dodatno doprinosi njegovoj misterioznosti. Koža mu je ružičasta, jer mu se krvne žile jasno ocrtavaju ispod tanke kože. Kada ga vidite, djeluje gotovo prozirno, što mu daje sablastan izgled. Tijelo mu je mekano, bez snage kakvu imaju drugi morski psi, jer se prilagodio životu u dubokim vodama gdje ne mora plivati brzo. Umjesto brzine, koristi svoju neobičnu čeljust i osjetila kako bi iznenadio plijen. Znanstvenici ga nazivaju živim fosilom, jer je jedna od najstarijih poznatih vrsta morskih pasa. Pretpostavlja se da njegovi preci datiraju čak
125 milijuna godina unatrag. To znači da je postojao dok su dinosaurusi još hodali zemljom. Iako se kroz milijune godina promijenio, sačuvao je karakteristične osobine koje mu daju zastrašujući izgled. Unatoč prijetećem izgledu, goblin morski pas nije opasan za čovjeka. Budući da živi na velikim dubinama, rijetko dolazi u kontakt s ljudima, a njegova tromost ga čini nezanimljivim za lovce. Ipak, njegova rijetkost i jeziv izgled učinili su ga popularnim u medijima i dokumentarcima, gdje često nosi titulu jednog od najružnijih morskih pasa ili najstrašnijih čudovišta oceana. Goblin morski pas podsjeća nas koliko je ocean star i koliko se u njegovim dubinama još uvijek kriju bića koja su preživjela epohe, dok su mnoge druge vrste odavno izumrle. On je poveznica između prošlosti i sadašnjosti, dokaz da priroda zna čuvati svoje najčudnije tajne na mjestima do kojih rijetko stižemo. 4. mjesto. Japanski paukoliki rak. Div iz dubina. Japanski paukoliki rak jedno je od najimpresivnijih bića koja žive u oceanima. Već na prvi pogled jasno je zašto nosi takvo ime. Njegov izgled podsjeća na mješavinu raka i ogromnog pauka. Njegove noge mogu narasti do nevjerojatnih 3,5 metara u rasponu, što ga čini rakom s najvećim nogama na svijetu i jednom od najvećih poznatih člankonožaca. Ova životinja nastanjuje vode oko Japana, najčešće na dubinama između 150 i 300 metara, iako su pronađeni i primjerci na većim dubinama. Tijelo mu samo po sebi nije golemo, obično je široko oko 40 cm, ali noge su ono što ostavlja bez daha. Njihova duljina daje mu prednost u dosezanju hrane, ali i u sporom kretanju po morskom dnu. Iako na prvi pogled izgleda zastrašujuće, japanski paukoliki rak zapravo nije opasan predator. Hrani se pretežno algama, školjkama i strvinom. Njegov način prehrane svodi se na to da svojim dugim nogama pretražuje morsko dno u potrazi za hranom. Usprkos svojoj veličini, on je prilično mirno i pasivno stvorenje. Posebno je zanimljivo njegovo ponašanje kamuflaže. Japanski paukoliki rak često na svoj oklop lijepi spužve, alge i druge morske organizme, čime se skriva od potencijalnih neprijatelja. Takvo ponašanje ne samo da mu pruža zaštitu, nego ga čini gotovo neprimjetnim u morskom okruženju. Ono što ga dodatno čini misterioznim jest njegova dugovječnost. Procjenjuje se da može živjeti više od 100 godina, što je za člankonošce iznimno rijetko. Njegov dug životni vijek i golema veličina doprinose dojmu da se radi o pravom morskom starosjediocu, biću koje u sebi nosi stoljeća morske povijesti. U japanskoj kulturi ovaj rak ima posebno mjesto, smatra se simbolom dugovječnosti i snage, ali istovremeno izaziva i strahopoštovanje zbog svog neobičnog izgleda. U nekim regijama se čak pojavljuje u mitovima i legendama, gdje ga povezuju s morskim duhovima i čudovištima. Iako izgleda prijeteće, japanski paukoliki rak zapravo je krhko biće koje je osjetljivo na promjene u okolišu. Pretjerani ribolov i klimatske promjene predstavljaju prijetnju njegovoj populaciji, pa se sve više govori o potrebi njegove zaštite. Japanski paukoliki rak savršen je primjer kako ocean može stvoriti stvorenje koje u isto vrijeme izgleda zastrašujuće i veličanstveno. Njegove ogromne noge i neobičan oblik tijela podsjećaju nas da u dubinama žive bića koja prkose svim našim očekivanjima o tome kako priroda treba izgledati. 3. mjesto. Lampreja, krvopija iz davnina. Lampreja je jedno od onih bića koja izazivaju nelagodu već na prvi pogled. Riječ je o životinji koja izgleda poput jegulje, ali zapravo ne pripada toj skupini. Njena najveća posebnost je način na koji se hrani. Umjesto usta kakva imaju druge ribe, lampreja ima kružna usta nalik na usisivač, ispunjena nizovima oštrih, rožnatih zubi. Kad se pričvrsti za drugu ribu, njezini zubi buše kožu, a jezik struga meso dok pije krv i tjelesne tekućine plijena. Upravo zbog toga dobila je zastrašujući nadimak, parazitski vampir mora. Lampreje postoje na zemlji
već više od 360 milijuna godina, što ih čini jednom od najstarijih živućih vrsta kralježnjaka. Često ih nazivaju živim fosilima, jer su u osnovi ostale nepromijenjene kroz cijelu svoju dugu evolucijsku povijest. To znači da su preživjele periode kada su izumirali dinosauri, pa čak i masovna izumiranja koja su izbrisala većinu drugih vrsta. Postoji više od 30 poznatih vrsta lampreja, a nalaze se u oceanima i rijekama diljem svijeta. Neke vrste žive u moru, ali se mrijeste u rijekama, slično lososima, dok druge cijeli život provedu u slatkovodnim ekosustavima. Najstrašnije su upravo one parazitske vrste koje se hrane krvlju drugih riba i mogu uzrokovati ozbiljne štete ribljim populacijama. Jedan od najpoznatijih primjera štetnosti lampreja zabilježen je u velikim jezerima u Sjevernoj Americi. Tamo su se u 20. stoljeću proširile zahvaljujući brodskim kanalima i gotovo uništile ribarstvo u toj regiji. Njihova proždrljivost bila je toliko velika da su populacije riba poput pastrva i lososa naglo opale, a ribarska industrija bila je na rubu propasti. To je dovelo do velikih programa kontrole populacije lampreja, koji traju i danas. Iako izgledaju zastrašujuće, lampreje imaju i zanimljive biološke karakteristike. Njihov životni ciklus vrlo je neobičan. Provode godine zakopane u mulju rijeka kao ličinke, hraneći se sitnim organskim česticama, a tek kasnije prelaze u odraslu fazu u kojoj postaju paraziti. Neke vrste uopće ne ulaze u parazitsku fazu, jednostavno odrastu, mrijeste se i uginu, bez da ikada sišu krv. Njihova usta su možda najjeziviji dio cijele priče. Zamislite krug ispunjen koncentričnim nizovima sitnih zubi, a u sredini jezika, koji također ima zube i stalno struže meso plijena. Ta slika djeluje kao scena iz horor filma, ali za lampreju je to jednostavan način preživljavanja. Unatoč svom zastrašujućem izgledu i reputaciji, lampreje su važan dio ekosustava. One pomažu u održavanju ravnoteže ribljih populacija, a neke kulture kroz povijest su ih čak smatrale delikatesom. U srednjovjekovnoj Europi lampreje su bile luksuzna hrana na kraljevskim dvorovima, iako bi današnjim ljudima sama pomisao na to izazvala gađenje. Lampreja je stvorenje koje dokazuje da priroda ne mari za to što nama izgleda odbojno ili zastrašujuće. Ona je preživjela milijune godina upravo zahvaljujući svojim vampirskim osobinama. I dok nama djeluje kao čudovište, u prirodi je ona jednostavno još jedan način da život opstane. Drugo mjesto, morski anđeo, duhovita vila iz ledenih dubina. Morski anđeo jedno je od najneobičnijih i najljepših stvorenja oceana. Kada ga prvi put ugledate, imate dojam da gledate biće iz bajke, a ne stvarnu životinju. Njegovo prozirno tijelo, nježno svjetlucanje i način na koji se kreće kroz vodu doista podsjećaju na anđela ili vilu koja lebdi u morskim dubinama. Unatoč svom imenu, morski anđeo nije riba, već puž golač, vrsta morskog puža, koja se tijekom evolucije odrekla svoje ljušture. Živi u hladnim morima sjeverne hemisfere, ponajviše u arktičkom i subarktičkom području. Njihovo tijelo gotovo je potpuno prozirno, a umjesto uobičajenog puževog stopala imaju dva krilca kojima lepršaju kroz vodu. Upravo ta krilca, koja izgledaju poput anđeoskih krila, dala su im naziv. Na prvi pogled, morski anđeo djeluje nježno i bespomoćno, no iza tog krhkog izgleda krije se iznenađujuća priroda. Oni su predatori. Najviše se hrane svojim najbližim rođacima, morskim leptirima, drugim vrstama puževa s malim ljušturama. Kada pronađe plijen, morski anđeo izbacuje posebne usne nastavke kojima hvata žrtvu i polako je jede. To je neočekivana suprotnost. Biće koje izgleda poput simbola čistoće i svjetlosti zapravo je aktivni lovac. Njihova veličina varira, od nekoliko milimetara pa sve do 15 centimetara. U skupinama ih je moguće vidjeti u ogromnim brojevima, osobito u hladnim morima, gdje čine važan dio prehrambenog lanca. Za ptice,
ribe i sisavce, poput kitova, oni su nezaobilazna hrana. Znanstvenici smatraju da morski anđeli imaju i posebnu otpornost na ekstremne uvjete. Njihova prozirna tijela i spor metabolizam pomažu im da prežive u ledenim vodama, gdje malo drugih životinja može opstati. Promatrajući ih, istraživači pokušavaju razumjeti kako su se prilagodili takvom okruženju, a neka otkrića mogla bi jednog dana imati važnost i za čovjeka, posebno u proučavanju života u ekstremnim uvjetima. Morski anđeo također ima važno mjesto u kulturi i umjetnosti. Zbog svog izgleda često se opisuje u poeziji i književnosti, a u Japanu se čak smatra simbolom sreće i čistoće. Kada ga ljudi vide u akvarijima ili na snimkama, gotovo uvijek izaziva divljenje i osjećaj smirenosti. No, njegova budućnost nije posve sigurna. Klimatske promjene i zakiseljavanje oceana ugrožavaju vrste koje čine osnovu njegove prehrane, poput morskih leptira. Ako njih bude sve manje, morski anđeli mogli bi postati još rjeđa pojava u oceanima. Morski anđeo je jedno od onih bića koja pokazuju da priroda zna stvoriti nevjerojatnu ljepotu čak i u najmračnijim i najhladnijim dijelovima planeta. U njemu se spajaju nježnost i okrutnost, bajkoviti izgled i predatorska narav. On je podsjetnik da se u oceanu kriju čuda koja prkose našim očekivanjima i da su neka od tih čuda istodobno anđeoska i zastrašujuća. Pa mjesto tardigrade, vodeni medvjedić. Najotpornije biće na zemlji. Na samom vrhu naše liste nalazi se jedno od najmanjih, ali i najnevjerojatnijih bića koje postoje, tardigrade, poznat i kao vodeni medvjedić. Za razliku od ostalih bića na ovoj listi, on nije div iz dubina, niti jezivo morsko čudovište. Naprotiv, gotovo je mikroskopski malen, dugačak svega pola milimetra. No upravo to maleno stvorenje skriva sposobnosti koje ga čine najotpornijim živim bićem na našem planetu. Tardigrade se mogu pronaći gotovo svugdje, u zemlji, na lišajevima, u arktičkom ledu, pa čak i u najdubljim oceanima. Ipak, njegova popularnost i mističnost proizlaze iz činjenice da može preživjeti uvjete u kojima nijedno drugo poznato biće ne bi opstalo. Ove životinje imaju sposobnost ulaska u stanje zvano kriptobioza. Kada okoliš postane nepodnošljiv, bilo da je riječ o ekstremnoj hladnoći, nedostatku vode ili kisika, tardigrade jednostavno ugasne svoje tjelesne funkcije. Skupe svoje tijelo u kuglicu zvanu tun, ispuste gotovo svu vodu iz stanica i zaustave gotovo sve metaboličke procese. U takvom stanju mogu provesti desetljeća, a kada se uvjeti poprave, jednostavno se probude i nastave živjeti kao da se ništa nije dogodilo. Njihova otpornost granici s nevjerojatnim. Tardigrade mogu izdržati temperature blizu apsolutne nule, ali i one koje prelaze 150 stupnjeva Celzija. Mogu preživjeti pritisak 1000 puta veći od atmosferskog, onakav kakav vlada u najdubljim dijelovima oceana, ali i vakuum svemira. Zapravo, tardigrade su jedina poznata životinja koja je preživjela direktno izlaganje svemirskom prostoru. 2007. godine znanstvenici su ih izložili uvjetima u orbiti i nakon povratka na Zemlju, oni su se uspješno probudili i nastavili živjeti. Njihova struktura tijela također je zanimljiva. Iako su mikroskopski mali, imaju 8 kratkih nogu s kandžama koje podsjećaju na medvjediće, otuda i njihov naziv. Kreću se sporo, gotovo nespretno, ali upravo to daje im simpatičan izgled kada ih promatramo pod mikroskopom. Ipak, iza te simpatičnosti skriva se biće koje je pravo čudo evolucije. Tardigrade se hrane biljnim stanicama, algama i sitnim mikroorganizmima, a u oceanima nastanjuju i najnepristupačnije dijelove. Njihova sposobnost prilagodbe znači da mogu opstati i u uvjetima gdje vlada potpuni mrak, ogromni pritisak i gotovo nikakva hrana. U tom smislu, oni su savršeni preživljivači. Ono što posebno intrigira znanstvenike jest činjenica da tardigrade mogu podnijeti visoke doze zračenja
koje bi za bilo koje drugo biće bile smrtonosne. Njihov genetski materijal sposoban je zaustaviti i popraviti štete uzrokovane zračenjem, što otvara pitanje mogu li upravo oni biti ključ za razumijevanje otpornosti života u svemiru. Neki istraživači idu i dalje, pitajući se jesu li tardigrade dokaz da život može putovati između planeta, da su možda slična bića nekada stigla na Zemlju putem meteorita. Iako izgledaju jednostavno, tardigrade nas podsjećaju na nevjerojatnu prilagodljivost života. Dok se divimo veličini divovskih lignji ili bizarnosti riba s prozirnim glavama, prava tajna opstanka možda leži u mikroskopskim stvorenjima koja mogu preživjeti gotovo sve. Vodeni medvjedići su dokaz da snaga prirode ne leži samo u veličini ili zastrašujućem izgledu, nego i u nevidljivim čudima. Oni nas uče da čak i u svijetu gdje ljudi misle da vladaju, postoje bića koja bi nas nadživjela u gotovo svakom scenariju. Ako i kada dođe do globalne katastrofe, vrlo je vjerojatno da bi upravo tardigrade bili posljednji svjedoci života na Zemlji. Dobrodošli smo do samog kraja našeg putovanja kroz najmisterioznija bića koja žive u oceanima i na rubovima svijeta kakvog poznajemo. Od nasmijanog aksolotla i ružnog, ali fascinantnog blobfiša, preko divovske lignje i goblin morskog psa, pa sve do nevidljivih preživljivača poput vodenih medvjedića, priroda nam je još jednom pokazala da je bogatija i čudesnija nego što možemo zamisliti. Ova stvorenja podsjećaju nas da ocean i dalje krije više tajni nego što ih je znanost do sada uspjela otkriti. Svaka od ovih životinja ima priču koja nas tjera da se zapitamo koliko zapravo znamo o planetu na kojem živimo. Recite nam u komentarima koje vam je biće bilo najčudnije, a koje najzanimljivije. Ako želite još ovakvih putovanja kroz misterije prirode, pretplatite se na naš kanal i uključite zvonce, jer u velikom svijetu čuda uvijek vas čeka nova priča. Do sljedećeg puta, ostanite znatiželjni i ne prestajte istraživati čuda oko sebe.